salon se zove Divani by Miljana ili ti Miljana Sarvanović, po čemu sam poznata svojim klijentima. Koliko je vama značajna ova pomoć Helpa i na što ćete utrošiti na ovom? Znači, Helpa mi jako znači zato što ću pomoću tih aparata koje sam dobila da proširim djelatnosti, odnosno usluge koje ću da pružim svojim klijentima uz eventualnu pomoć koju planiram da uzmem jer posla ima. Tako da mi će potrebna i pomoć i nadam se da će da se to proširi i da bude baš na jedan lep salon gdje ćemo moći da pružimo našim ženicama iz Pirota sve usluge na jednom mjestu.